U vijestima u pola sedam pogledajte. Kako odbrana bivšeg direktora policije Veselina Veljovića komentariše optužnicu koja je podignuta protiv njega? 1. februara zaposleni u državnoj upravi i pravosuđu protestom ispred vlade tražit će veće zarade. Ima li vlada plan kako da spriječi dalje divljanje cijena? Više o svemu u pola sedam.